poput pojave, ne bi vjerovali, novih varijanti, ali isto tako i kombinacije korone sa nekim drugim bolestima. Dakle, danas je 680. dan od pojave koronavirusa u Hrvatskoj i danas imamo, odnosno protekla do 4 sata, zabilježeno 5845 novozaraženih, što je na tjednoj bazi porast od 54%. U odnosu na prije 7 dana imamo 1706 novozaraženih, a u odnosu na prije 14 dana čak 3042. U proteklih 24 sata testirano je 15408 osoba, što daje postotak pozitivnih od 37,93%. Ponovno nam je 14-dnevna stopa na 100.000 stanovnika porasla i ponovno je iznad 1000, konkretno 1133,21. Nažalost, preminulo je naših 46 sugrađana, od čega su 13 bili cijepljeni, a 3 čak i sa dodatnom dozom. Hospitalizirano je 1817 bolesnika, što je 23 više nego jučer, a na respiratoru se nalazi 233 teških bolesnika, što je 6 manje nego jučer. Kada je riječ o regionalnom županijskom raspodjeli, na prvom mjestu je Splitsko-dalmatinska županija, zatim grad Zagreb i slijedi Dubrovačko-neretvanska županija. Nažalost, u nekima od tih županija postotak pozitivnim na testiranima je čak oko 60%, što je doista veliki broj. Kada je riječ o cijepljenju, zaključno sa jučerašnjim datumom, utrošeno je 4.745.870 doza. Na taj način, najmanje jednom dozom cijepljeno je 66,37 našeg stanovništva, sa dvije doze 63,16%, a trećom dozom cijepljeno je u ovom trenutku 528.017 naših sugrađana, ali moram vam reći da je to od osnovne važnosti. S obzirom na pojavu novih varijanti, koja još ne predominira u Republici Hrvatskoj, a reći ću vam i najnovije podatke, docijepljivanje, dakle cijepljenje booster dozom je od iznimne važnosti. Kada je reč o brzim antigenskim testiranjima, od početka uvođenja istih, 16. studenog, do danas testirali smo preko 1.000.000 testiranja, točnije 1.049.000 uzoraka koji su 21.12. upućeni u ECDC. I to je dobro. Međutim, to je dakle posljedica zbivanja 21.12. Od 1.000 samo su 3 bila pozitivna. Ono što je recentna situacija je da je moguće od 30 do 40% visoko suspektnih među testiranima ipak ovih dana posljedica omikron infekcije, odnosno dokaz za omikron varijante, i neupitno je da, kao što sam već u nekoliko navrata rekao, Republika Hrvatska neće izbjeći širenje ove varijante. Kao što sam najavio, potvrdit ću vam i prvi slučaj kombinirane zaraze virusom obične gripe. Mislim da sam jutros negdje na portalima pročitao da je riječ o svinjskoj gripi, međutim, to nije točno. Dakle, riječ je o običnoj sezonskoj gripi u mlade 27-godišnje bolesnice koja je dobro kliničkog stanja. Kod nje je dakle potvrđena pojava i gripe i korone istovremeno, ono što neki nazivaju florona, je već u Hrvatskoj. Kada je riječ nadalje o vijestima koje možda nisu najbolje, iako ne mora na kraju tako i završiti, je opisivanje novog soja, što su napravili francuski znanstvenici u okolici Marseja. Riječ je o novoj mutaciji, takozvanoj B1.642, koja ima 46 mutacija i zabilježena je u vezi sa ulaskom određene osobe iz Kameruna, gdje dominira varijanta kao i u Kongu. Za sada Svjetska zdravstvena ne pridaje veće značaje ovoj novoj varijanti, međutim, to je dokaz koliko moramo biti oprezni, to je dokaz da moramo aktivno svi skupa i mi ovdje i čitava nacija participirati u onom što možemo napraviti da bi spriječili širenje epidemije, da bi spriječili širenje, odnosno nastanak novih varijanti. A to je postići kolektivni imunitet. Procijepiti se. Puno bolje nego zaraziti se. Iako neki tvrde, pogotovo strani
moji kolege ministri, tome ste svjedočili, oni navode da se virus u njihovim zemljama munjevito širi i ostavlja kobne posljedice. Mogu iščitati da to ipak nije tako jer broj hospitaliziranih ne raste sukladno, ali moramo biti oprezni, dakle mjesta za opuštanje nema. To što je u ovom trenutku taj omikron manje zarazan, ne znači puno. Jer iako je manje zaraza, odnosno pardon, više je zaraza, on će uzrokovati dakle, veću infekciju kod ljudi, stoga se može, bez obzira što se u ovom trenutku čini manje virulentan, dakle manje opasan za zdravlje ljudi i čini se da neće uzrokovati znatan broj proceduralno, postupno hospitalizacija s obzirom na broj novozaraženih, a u Hrvatskoj imamo preko 1 milijun osoba koje nisu cijepljene i koji mogu biti zaraženi ovom varijantom, od njih mnogi doista i mogu završiti u bolnici i razboljeti se, nažalost, od teške bolesti.